postavljajte i onako imate 10-15 već spremnih, ne brinite. Dakle, što se tiče onoga što je biskupska konferencija objavila, moram to vidjeti da bih mogao komentirati. A kada me pitate što očekujemo od crkve, pa Hrvatska je sekularna država. Sekularna država znači da bi država i crkva trebale biti odvojene. Očekujem od crkve da se brine o vjerskim potrebama hrvatskih građana, ali isto tako očekujem da se ne miješa u politički proces. I to je sve. Da li onda smatrate da nije bila potrebna ova preskonferencija danas? Oprostite? Da li onda mislite da nije, da oni ne bi smjeli govoriti niti o izborima? Zbog čega ste zastavili kampanju i zabranili izbore? Zbog čega smo za start kampanje izabrali Rijeku? Zato što je Rijeka jedan prekrasan grad, a i uz to ja sam malo subjektivan, pa mi dopustite da imam pravo odlučiti koji će to biti grad. A s obzirom da se radi o rijekama pravde, onda je logično da one poteknu iz Rijeke. No za nas, prije nego što nastavite pitanja, dopustite, ajde jednom mi na jednoj preskonferenciji dopustite da odgovorim na pitanje do kraja, znate da vam na svako odgovara, koliko god bila ovakva ili onakva. Nama je svaki grad u Hrvatskoj bitan. I bitna nam je i općina Civljane, kao najmanja općina u Hrvatskoj, i bitan nam je grad Zagreb. I proći ćemo čitavu zemlju. Jer ovo je prekrasna zemlja koja se godinama od strane HDZ-a gazila i mi to zajedno sa građanima Republike Hrvatske 17.4. zaustavljamo. A sad ispričavam se, pokušali ste nešto reći prije nego što vas je kolega prekinuo. Dakle, ono što se tiče revizije. Revizija Vatikanskih ugovora, s obzirom na to kako su oni sklopljeni, je moguća isključivo i jedino u razgovoru sa drugim partnerom. Taj partner je Sveta Stolica. Ono što mi mislimo je da je vrijeme došlo da se sa Svetom Stolicom sjedne i razgovara. I prije nego što me pitate u kojem smjeru, pa u smjeru da prođemo kroz to što i u Vatikanskim ugovorima stoji i što bi iz njih možda trebalo maknuti. Jedna od stvari, da ne bi bilo nikakve dvojbe, je i način financiranja. Druga stvar je pitanje održavanja vjeronauka i sve dalje. Međutim, ono što mora biti potpuno jasno, revizija je razgovor. Razgovor dviju strana, jer su ugovori sklopljeni na taj način. Onaj koji ih je prije 30 godina sklopio, predvidio je da Hrvatska iz njih ne može jednostrano izaći, predvidio je da ih Hrvatska ne može jednostrano mijenjati, što znači da se njihova revizija može postići jedino i isključivo u razgovoru sa drugom stranom.